Mi kao Vlada Republike Hrvatske pripremamo jedan veliki plan pomoći i hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu koji ćemo prezentirati na jesen. U tom kontekstu razmišljamo kako pomoći isto tako gospodarstvu. U razgovoru sa i članovima kriznog tima jutros, kao i sa drugim energetskim stručnjacima, uštede od 15% kada govorimo o potrošnji plina za Hrvatsku, nitko od njih ne vjeruje da bi to predstavljalo nešto što je nama nedostižno ili nešto što bi imalo nepovoljan utjecaj na hrvatsko gospodarstvo. Prema tome, ići ćemo s našim prijedlogom, vjerujem da ćemo sutra postići kompromis koji će naravno biti ostvariv i koji će, kao što sam rekao, ne imati nekakav negativan efekt na hrvatsko gospodarstvo. Dobro spominjete.